Pogodio ga je. Sve sam snimio! Počelo je rano ujutro 1.10. Najuže područje Dubrovnika srpsko-crnogorski agresor napao je s mora, kopna i iz zraka. Uslijedila je višemjesečna blokada grada, okupacija Konavala, Župe, Primorja. U gradu bez struje i vode spas je tražilo 20-ak tisuća prognanika. U tim najtežim danima višestoljetne povijesti Dubrovnik su branili i specijalci. Specijalna jedinica policije Dubrovnik, poznati grofovi, osnovana početkom svibnja 1991. okupljala je 35 pripadnika djelatnog sastava te 30-ak pričuvnih. Ja sam u suradnji sa pojedincima iz Dubrovnika obučavao i ljude koji nisu pripadali specijalnoj jedinici policije, koji su početkom rata se automatski priključili jedinici i dali veliki doprinos u njenom nastajanju, njenom održavanju i njenim zaslugama za obranu na području Dubrovnika i čitave Republike Hrvatske. Kad smo krenuli u rat, očekivali smo, nismo očekivali niti da će rat toliko trajati, niti da će biti ovako težak, nismo očekivali čak ni da će ljudi ginuti. Mislili smo da ćemo biti ono na filmu Rambo, pa samo pucati, pobježivati i to. Međutim, stvarnost je bila puno drugačija. Nažalost. Nije bilo u početku ni dobre opreme, znači nije bilo ni vreća za spavanje, nije bilo maltene ni čizama i ne znam ja šta, da ne kažemo oružju koje je prvo uzeto od ubijenih neprijateljskih vojnika, ne znam, zolje, neke puške koje smo, to sam malo preskočio od početka nastanka jedinice, da smo mi zauzeli rotu kao jedinica na Pelješcu i da smo uzeli odmaralište na Orebiću gdje su bile oko 50 pušaka koje sam ja proslijedio Zboru narodne garde. To im je bilo prvo naoružanje koje su dobili. Tvrđava Imperijal na Srđu jedan je od položaja koji su držali na Dubrovačkom ratištu. Ovdje se 6. prosinca 1991. dogodila odlučujuća bitka za grad, svojevrsna prekretnica Domovinskog rata. Dubrovnik je obranila malobrojna skupina branitelja i time prekinula napredovanje neprijatelja sve do konačnog oslobođenja u listopadu 1992. Dobro ste rekli prekretnica, da, stvarno mi tako mislimo, jer ja sam rekli da je ovo bila prva i zadnja linija obrane i da je ova linija obrane pala, ja mislim da bi se puno toga promijenilo u gradu i da bi možda Dubrovnik sad bio ko Vukovar. Jednom dobrom taktikom smo riješili stvar i zadržali smo ovdje u tvrđavu, jer bila je stvarno grozna situacija, neprijatelj je već bio na vrhu tvrđave, a mi smo bili okolo u podnožju, tenkovi su bili okolo, bilo je puno topništva, bilo je gadno. Tko je tih teških ratnih dana bio u gradu, neće zaboraviti ni trenutak kada se potkraj studenoga na TV odašiljaču na Srđu zavijorila hrvatska zastava. Pa ja i pokojni Antonio Žaknić, ne znam jesmo je vratili, ne znam da li je ikad bila, mi smo iz jednoga, opet kažem, ponosa i inata stavili hrvatsku zastavu na vrh repetitora gore. I ja mislim da je ona isto dosta značila i građanima Dubrovnika i kad pogledaju gore vide, još je to gore, crven, bijeli, plavi naše. Pamte mnoge teške trenutke. 10 je dubrovačkih specijalaca poginulo, 20-ak ranjeno. Nakon Dubrovnika uslijedila su druga ratišta, Maslenica, Velebit, Medački džep, Oluja. Sve do 30. lipnja 1996. Do 2000. držali su granicu na jugu Hrvatske. Najteže je bila zora na Velebitu kad su nas već prsti i uši poplavili i poljubičastili i smrznili. Eto, mislim, to je bio recimo jedan od najtežih trenutaka i naravno kad smo nas u jednom trenutku neprijatelj kad nas je opkolio i napunao sa većim sredstvima, sa tenkovima i bombama i raznim stvarima. Tako da je specijalna policija baš odrađivala neke teške akcije koje nije mogao svaka raditi. Onda držali smo Velebit, vojska to nije htjela držati, tako da je bilo stvarno teško, ali eto, ostali smo živi i dosta je dobro sad kad su ljudi riješeni i tako. Mnogobrojne probleme s kojima se susreću u Poraću rješavaju preko udruge specijalne policije iz Domovinskog rata Grof Dubrovnik, osnovane prije 2 godine, ali i uz pomoć krovne udruge u Zagrebu. Specijalci su kao obitelj, kažu, a probleme je lakše rješavati s ljudima koji razumiju njihov ratni put. Ima bolesti, ima PTSP-a, svim ljudima koji imaju, naravno, koji su ranjeni, koji imaju oboljenja, koji imaju ozljede,
pokušavamo i pomoći na sve razne načine da dobiju mirovinu, a oni koji nemaju priliku da dobiju mirovinu, onda njima pomažemo preko grada, preko županije na neka mjesta da ih zaposlimo i tako brinemo o njihovom djeci, o obiteljima. Pa iako se danas ne druže intenzivno, veza uspostavljena u ratu neraskidivo ih vežu. Nema onega druženja klasičnoga, pa sad ćemo sjest na kavu pa igra karata, igra boča, igra toga, igra onega, ali smo, osjeća se ta čvrstoća veze. Dakle, specijalac za specijalca, bilo to u Dubrovniku, bilo u Zagrebu, čujemo se među sebi i osjećamo se dobro. Već sljedeće druženje najavljuju za 6. prosinca na Dan dubrovačkih branitelja.